Nedavno je izašla još jedna nova knjiga književnika Tomislava Beronića, člana književnog kruga Karlovac. Radi se o satiri naslova Proračun, koja donosi priču o načelniku općine i svima koje obuhvaća lokalna politika. Tomislav Beronić plodonosan je književnik. U posljednjih je nekoliko godina izdao trilogiju Peta dimenzija, memoare utajivača poreza, a sada i Proračun. Potaknulo me je to što će sad uskoro biti lokalni izbori, a ja uvijek razmišljam naprijed barem godinu dana i onda mi je, s obzirom da sam i sam imao jedan mali izlet u politiku prije nekih 15-20 godina, malo mi je ta tema bila poznata. A pošto puno putujem, puno ljudi upoznajem, eto tako, promatrao sam što se to događa u uredu načelnika općine kada se sprema proračun. I to mi je bila inspiracija, onda sam lijepo posložio nešto iz iskustva svog, nešto iz iskustva prijatelja. I eto, knjiga je sad izašla van, to je, dakle, neću reći drugi dio, ali druga knjiga na satira na hrvatsku domaću političku scenu. Iako su likovi izmišljeni, može će se neki tu prepoznati, dodaje Beronić. U rukopisu sam je poslao prijateljima od Umaga do Dubrovnika, od Čakovca do Iloka i onda kako je ko pročitao tu beta verziju, rekli su pa to si pisao mom načelniku. Pa rekao nisam baš u tvom, ali ako si ga prepoznao, hvala, to mi je nagrada. Znači neki obrasci su jednostavno zastupljeni svugdje, u svakom sredini. Pa da, feedback je takav da je korupcija nešto što je prilično rašireno kod nas, a ja sam to na duhovit način obradio. Dakle, nikog ne osuđujem, mi smo takvi kakvi jesmo, naša scena je takva kakva je, pa eto, to smo. Beronić nam je otkrio i nešto o sadržaju i stilu pisanja. Knjiga prati načelnika općine, Zlatan Kunac, i sva imena kroz knjigu su, imaju svoju simboliku određenu i čitatelj će to lako popratiti. Znači, prati se njegova karijera od početka do zadnjeg dana. Tu su njegovi suradnici koji naravno gledaju ugrabiti što više od tog proračuna koji se slaže, njegove suradnice, ljubavnice i kako to već ide. Tu je i župnik, tu je i predsjednik vatrogasaca. Znate kako je, kad se slaže proračun, onda se svi aligatori skupe oko načelnika i svako gleda otkinuti za sebe komad kolača, koliko može. Pa tu je i lokalni župnik, i predsjednik nogometaša i vatrogasnog društva, i ravnateljica škole, svi su tu. I svako od njih nešto daje, nešto dobiva i trgovina traje. Zanimljiva je i forma kojoj Beronić uvijek pridaje pažnju. Forma ovo je, kad malo bolje pogledate, vidjet ćete da su to stvari novčanice eura, koje se u puzzle slažu u, da bude proračun cjelovi, dakle svako će tu imati svoju pazlicu unutra. S obzirom da, eto, imam i privatnog razloga da na neki način pridonesem zajednici, ajmo to tako reći, koristio sam fond koji je jako dobar za disleksičare. Tako da je Verdana i knjiga je krupnije stiskana, tako da će moći se čitati i osobe koje imaju poteškoća sa to ne poskupljuje bitnu produkciju, a donosi benefit i proširuje krug čitatelja. Pa eto, ja sam uvijek htio tako malo još pridonijeti na taj način. I sad. Knjiga završava zahvalom načelnika. Velika hvala svim mojim istomišljenicima i neistomišljenicima, saveznicima i protivnicima u onom kratkom vremenu koje sam utukao iskušavajući se u mutnim političkim vodama, što su me svojim djelima i nedjelima i svime što su rekli, a još više onime što su prešutjeli, potaknuli da odluku da svoje vrijeme posvetim onima koji su ga dostojni, mojoj obitelji i mojim prijateljima. Knjiga je u Karlovcu dostupna jedino u paviljonu Kacler, kao i memoari utajivača poreza.